nalazimo se u Tršcu po završetku šestog po redu tradicionalnog Don Kupa 2017 i upravo smo dobili novog pobjednika. Evo, kao što ste već u najavi kazali, mi se nalazimo ovdje u naselju Tržac, općina Cazin. Upravo je završeno šesto izdanje otvorenog turnira u bilijaru pod nazivom Don Kup 2017. U ovoj godini konkurencija je zaista bila ogromna i ja ću evo u ime organizatora i u svoje lično ime još jednom čestitati pobjedniku Slimiju iz Bihaća. Učešće je uzelo 68 igrača. Večera smo dobili novog pobjednika i evo ja ću još jednom u to ime pozdraviti čestitati pobjedniku i naravno sa osjećajima nema potrebe sad da pričamo, osjećaje su sigurno na nivou visokom. Ja ću samo upitati pobjednika, odnosno naše kolegu Slimija, kako je on cijeli turnir vidio i u kojoj mjeri i na koji način je zadovoljan. Pa evo, ja mislim, ovaj turnir, iako se igra neka stara pravila koja se trenutno u svijetu ne igraju, ipak doživio veliku ekspanziju. I bilo je lijepo što su igrači Banja Luke, Sandro, Dejan i Banja gostovali u našem turniru. Nadam se iduće godine da će biti puno više igrača. I turnir je stvarno organizovao u najboljem redu. Gospodin NSE stvarno trebuje da sve bude u najboljem redu, jer smo imali možda neki upada god nisu baš navikli na tu vrstu turnira. To su, možda su imali neki ispad, ali to nije ništa bilo važno i na hvala na kraju sve došlo kako treba, nismo vrijeme. Volio bih još jednom zahvalio Jeni što me pozvao i drugi put ovaj turnir. Drago mi što ja osvojio i nadam se da ću moći predstaviti.